Lijep vam pozdrav ispred gimnazije Antuna Gustava Matoša u Đakovu, ravnatelj Zlatko Mrkić. Zašto smo ovoga puta u školi? Evo, danas smo ispred škole zbog obilježavanja dana progona Nijemaca. Znači, 11. svibnja 1945. godine veliki broj naših sugrađana, sumještana, istjerani su sa svojih ognjišta. Četvrtu godinu zaredom gimnazija obilježava taj dan, ali ove godine pod svim epidemiološkim mjerama. Da, ove godine nam sve tako nešto bude pod maskama, sve bude nekako onako ne kako smo naučili i ne kako je to bilo prijašnjih godina. Naravno, pratim vas od prvog dana, Tanja Bok, Dobar masu dan. razgovora smo nas dvije snimile upravo na ovu temu. Uvijek je bilo predivno obilježavanje, koliko može biti za tako jedan ne baš lijepi događaj. Pa tako je zapravo, mi evo već četvrtu godinu uključujemo baš mlade ljude iz toga razloga što mislimo da se treba mlade osvijestiti. Centralni događaj je polaganje vijenaca na groblju u Logoraškom u Krndiji, ali moramo To je biti bilo u utorak. utorak, tako je. Ali moramo biti svjesni da mlade ljude prošlo je puno godina, oni se ne poistovjećuju s tim i moramo im tu temu približiti na neki drugi način. I onda mi pokušavamo kroz neke kulturne i njima bliže ovako akcije im zapravo tu tematiku nekako približiti i zainteresirati ih da i oni sami kod kuće istraže, možda su i oni potomci tih Švaba sa ovoga područja i stvarno onda nađe se učenika koji pronađu u svojim obiteljima neke korijene, a to opet onda vodi interesiranosti učenju njemačkog jezika, što je naravno nama dobro kao profesorima njemačkog, tako da sve jedno za drugim ide. Ove godine, nažalost, evo zbog epidemioloških razloga, nismo mogli kao do sada, znate i sami, uvijek smo vas pozivali u školu, otvoriti vrata naše škole, ali smo se potrudili da kroz jedan tjedan raznih događanja obilježimo ovaj dan. Eto. Eto, ja sam sve izrecitirala. Silvija je također dio ove priče. Da. Što možemo reći o ovogodišnjem programu? Pa ovogodišnji program u biti traje cijeli ovaj tjedan. Prvi dan je bio u ponedjeljak kada su učenici pogledali jednu prigodnu prezentaciju jedne naše učenice Ivone Erceg koja je napravila prezentaciju, jel da, upravo na ovu temu. Znači, učenici su prvo pogledali prezentaciju i onda su malo imali jednu kao vid radionice. Drugi dan je bio, jel da, polaganje vijenaca u Krndiji. U srijedu i jučer su učenici DSD programa, koji je na našoj školi već godinama, znači mogli imati priliku pogledati prigodne filmove, kratke video sadržaje o u biti svjedocima vremena podunavskih Švaba koje možemo svi pogledati na stranicama muzeja u Ulmu. Znači, oni imaju centralni muzej koji se bavi tom tematikom i upravo ovo snimanje koje će se sad održati na koje idemo je vezano uz tu temu i u biti uz temu svjedoka vremena. Ne. Ovo mi je super, vas troje nemate nikakve šalabahtere, ali vas dvije imate. Što imate to u rukama? Što ćete raditi? Pa imamo pitanja koja ćemo postaviti osobama koje su proživjele samite logore i sve to što se skupa tu događalo. Što ćete ih pitati? Pa evo, na primjer. Evo par pitanja kako je bio tamo, kako je bio život prije logora i nakon, onda kako je kad su došli na ova područja, kakva je bila obitelj prije, na jezik, šta su radili tada, kako sada i tako. Jesu čuvali običaje u svojoj obitelji, kakvi su bili običaji, kako su sami proživjeli to vrijeme. Drugim riječima, vas dvije ćete voditi razgovor, odnosno radit ćete moj posao. Da. Može, pomognem vam. Ništa, idemo mi put, gdje idemo? Idemo iza male crkve, zato što moramo se opet držati epidemioloških mjera, ipak se radi o starijim ljudima, pa na otvorenom ćemo provesti razgovor, naše dvije učenice će provesti razgovor sa svjedocima vremena i to sa ovog područja. Znači, to su ljudi iz Đakova, to su naši ljudi, a zašto se zapravo to snima, mi moramo biti svjesni da su to sve stariji ljudi i da oni više
nisu toliko u mogućnosti ni dolaziti, evo sad baš i zbog ovoga, mladima prenositi svoja svjedočanstva. Ovako ćemo mi to zabilježiti na video, pa nekim budućim generacijama ćemo jednostavno moći pustiti. Pa krenimo. Može. Lijep pozdrav gospodine Vili Kas. Dugo se nismo vidjeli, dugo se nismo čuli, ali smo vas uvijek rado popratili. Kako ste? Hvala na pitanju, dobro. A ovo što kažete, nismo se dugo niti vidjeli, niti čuli. Nismo, situacija je taka kakva je, ali ja se nadam u bliskoj budućnosti to će se promijeniti i opet ćemo surađivati kao što smo surađivali ranije. Apsolutno, nadam se da ova korona će čim prije proći pa da možemo... Ma mora, sve ima svoj vijek trajanja, tako valjda i tako korona. Apsolutno. Evo nas ovdje, idemo snimiti razgovor. Moja mlada kolegica ima nekakva pitanja. Tako imamo pitanja koje ćemo postaviti gospodinu koji je to preživio. Pa hoćemo li krenuti? Koje je prvo pitanje? Evo za početak vam se možete predstaviti kako se zovete, dakle dolazite. Đakova, rođeni Đakovčan, Đuro Raumberger, 41. godište. Znači 8 banki ravnih. Pa to su lijepe godine. Čekat pitanje ili... No, naravno, imamo ja nis... sljedeće pitanje. Evo, nisam baš previše pričio, nam... onda vi mene pitanje. Možete nam nešto reći kako je bila vaša obitelj, čime su se bavili? Pa obitelj moja, ja sam imao duplo obitelj jer me je očuh odranio. Bilo nas je 6 djece, 7. Sedmero, da je jedna mala seka u logoru umrla. Kakav je život bio, ne znam, u logoru, prije logora, pa Bože moj, u logoru smo bili valjda godinu dana, 45. do 46. U kojem logoru? U Krndi. U Krndi? Da. Uh-huh. To je bio takozvani radni logor. Jel? Koliko ste tada imali godina? Ja sam imao 4 godine. Bilo nas je 4 djece, 3 Raumbergera i 1 Meder. Dočuva, jel? Ali kod nas nije bilo, nikad niko nije pravio razliku. Jer moj otac je mlad, umro. I onda mama šta će, 3 djece imala. Udala se za majstora koji je dobro živio i dobro je bilo tamo kod njega, on je bio krojač, šivo po mjeri. A mi smo životarili kako je bilo, bilo. Da, ja, to su bila ona nekakva nebosljepa vremena. Bilo je svakako. Koje nam je iduće pitanje? Kako vam je bilo djetinjstvo? Se sjećate nekih stvari? Jesi išli u školu, neke igre iz vašeg djetinjstva? Djetinjstvo, normalno djetinjstvo. Sa 7 godina sam krenio u školu u Đakovu, naravno. U školi sam se odmah uključio u sportske aktivnosti kao dijete, naravno. Kasnije opet volio sam, rukomet sam igrao aktivno. Koliko je bilo problema s obzirom da ste bili švabo, nazovimo to tako? Jel vas neko, jeste imali nekakvih neugodnosti zbog toga? Nisam, ne mogu reći, zbilja ne mogu reći. Odgajan sam u familiji, jel da? Ali ništa to nije bilo, s ničije strane nismo imali problema. Rekli ste, samo 4 godine bili ste u logoru. Da. Koliko se sjećate uopće te nekakve situacije? Gotovo ništa. Da, naravno. Što se sjećam, to više iz razgovora sa da, u familiji i tako. Ali ja osobno, pa sestra koja je bila, koja je starija od mene 3 godine i ona se slabo sjeća, ali ipak se nešto sjeća. Da, nekako ja, su pravo. Ja ne mogu reći da se sjećam. Jedino što me uvijek podsjeća, je to neka, ne znam kako bi ja to nazvao, kad vatra negdje gori, ovako u bašći ili negdje, onda me to podsjeća na logor, pa da. Da. Mineralno, tvoje 3 djeca?
Dva deca i produžena sa šlagom. Evo, primite ovu manju čašu. Tri deca. Ja mislim da... Možete ovu ljubu staviti. Ne znam gdje sam stao. Pa kako je bilo kod vas kod kuće? Koji jezik ste govorili? Jel se neke njemačke običaje? Ja sam tražio dukačku, ali gospodin isto. Jel se neke njemačke običaje njegovali u vašoj obitelji? Da. Jedino što je mama kuhala, ajmo reći njemačka jela. Koja? Pa. I sve po njemačkom, na njemački se govorilo ta jela. Jer ja sam se čak iznenadio, sam učio za automehaničara. Pa smo i dijelove i alate sve njemačke riječi imali. Aha. Ali to je bilo ustaljeno u Đakovu. Da. Gde su majstori govorili te njemačke. Da je bio Šarapciger, je li tako? Da, Šarapciger, ma sve je bilo njemačko. Mene je to jako iznenadilo, ali eto, nije mi smetalo nikada. Da, u biti, gospodine Vili, to smo mi već u nekakvim bivšim i jako davnim epizodama na kraju smo primijetili da jako puno imamo u biti njemačkih riječi koje apsolutno koristimo u svakodnevnom. Pa, evo ovako, odlično ste ovo primijetili. Naime, treba gledati ovako, da je u Đakovu, odnosno u Đakovštini, živjelo jako puno Njemaca. Šta znači jako puno? Po popisu stanovništva iz 31. godine bilo ih je 12.300 Njemaca i jedan Austrijanac. A sada, unazad par godina, ostalo je samo 25 Njemaca. I normalno da su onda svi nazivi, pogotovo ovi predmeti uporabne vrste, imali svoje njemačko ime, jer kad nekom kaže jedno tamo, donesi mi nudlpret. Kako? Nudlpret. Ti znaš šta je to. Ma da. Nešto tjestenina, ne, ali... Pa to je daska za tijesto. Aha. Ili nudlpret, nudlvak, ili na fensterpretu ti stoji, ne znam, rukovnik. Na prozorskoj dasci. Kao potrozornik. I mogao bi puno toga pričati, ima jako puno toga. I to su ti nazivi koji su uobičajeni i koji danas sada polako iščezavaju. Nezamislivo je bilo biti majstor, evo Đuro kaže automehaničar, ali biti kolar, da ne kažem Wagner ili tako, a upotrebljavati ove naše riječi. Jel, štemajzl, znamo šta je štemajzl, ali kako bi to rekli na hrvatsko? Pa sad mi ne znam, moram biti istina. I uglavnom svi ti alati su imali svoje svoj njema, hobl mašina, ne znam, ja hoblić. I tako i sve to. A tako su bila... Pa mi smo i... Ni ne znam kako bi je prevelo. Blanjalica. Da. Mi smo i dijelove od auta govorili sve njemački. Nemojte mi samo reći da je Jan Laser isto. Molim? Anlaser. Anlaser. Da. Anlaser je... Da, ja ga uvijek razdvojim. Anlaser. Anlaser, ali Anlaser, ali ovo da što ću kaže pokretač. Da. Elektropokretač, da. Mlada kolegice, koje nam je iduće pitanje? Malo smo se raspričali. Jel nam možete reći nešto kako je zapravo cijela ta situacija, taj drugi svjetski rat, kako je vam promijenio vaš svakodnevni život, vaše odnose s vašom obiteljom? Ne mogu ja puno o tome pričati, ja znam kako je bilo recimo i kod kuće i u školi i općenito, ali nisam nemam neka loša iskustva. Ili sam ja takav možda čovjek da nisam to pamtio, ili bolje reći nisam ni htio pamtiti. Ako je, ali nisam, ne mogu se zbilja požaliti. Ni u školi, ni na zanatu. Ja sam takav, možda takva i osoba koja se uklopi u... I to još dan danas svi mi kažu. Lako je s tobom, mislim, nisam imao problema nikada. Kao Švabo i šta zna. Nisam nikad tajio da sam taj, pa kad prezime već govori. Ja se nekad znam i našalit na svoj račun, kad kaže kako je to prezime, ja kažem čisto hrvatsko. Pa da je, to je u Đakovu bilo normalno. Da. Šlapska prezimena, pa to je, koliko ja znam, 80% ljudi je u Đakovu bilo
Švabe. Je. Ulice su bile Švapska ulica, evo od katedrale prema Pastuharni, to je bila Švapska ulica. Su ljudi međusobno govorili, idemo u Švapsku ulicu. Uglavnom, zbilja ja ne mogu, nemam... Švajcarnica, da? Da. Švapskom ulicom do... Do Pastuharne, a onda malo desno, malo do desno ove Švajcarije. Do Švajcarije. Švajcarija, da. Što znači uopće Švajcarija? E to ovako ima tu neku svoju povijest. Naime, u doba ovoga Štrosmera, jel? I hajde procvata i kad je ova naša biskupija bila u naponu snage i u privrednom i svom ostalom, onda su tamo bile krave. A iz Švicarske su došli majstori koji su pravili sir. I to je sad kao što je i puno stvari, tako i ovo, to je pomalo, ja ću kazati, pošokćeno. Nisu rekli švicariše, keze ili tako, već to je bila švajcarnica, odnosno švajcerija. Jel? I tako da je ta švajcerija ostala i to mjesto je ostalo i danas švajcerija, nažalost srušena, vrijeme prošlo i tako. Jer tu su bili veliki pašnjaci na tom bajnaku između prostora, između katedrale i te spomenute švajcerije, tu su bili pašnjaci veliki i postoje fotografije neke sa đerami i krave okolo i konji i tako. I tu je biskup i držao svoje, svoju maru, svoju stoku. Ništa, do neke druge zgode. Hvala vam na ovom razgovoru i nadam se da ćemo ponovo se ovako družiti i naravno da ćemo ponovo pokrenuti onu priču što su njemački običaji koje smo mi vrlo rado usvojili, ali isto tako i sve ove silne predmete koje i dan danas zovemo poput šarap cigara. Da, pa ima cvik cange, ne znam, cange, uopće to je. A ja bih samo, ukoliko još postoji vremena, da, ima malo, spomenuli ste bili jelo, jel? Kuhala su se švapska jela. Zagrebčani kažu Eingemachtet, a mi kažemo Eingemacht juha, odnosno Eingemacht supe, jel? Pa onda ima Krautfleckle, pa Schufnudle, pa ne znam ja, masa, pa ove... Sva su jela imala njemačke. Pa Grinceg isto njemački. Grinceg, to je ovaj zelenilo, jel? E, pa tako, to bi se reklo, jel? Pa onda feldsalata i to sve. Ja, evo moram priznati, ja do nedavno nisam znao da je feldsalata matovilac. Nisam, stvarno nisam imao pojma. Pa onda recimo, ne znam, znate šta je regrad? Ovo je salata od regrada, to je salata od maslačka. Pa onda ima, ne znam, recimo štrudla. Pa isto tako palačinke. To je vuče korijen iz njemačkog. To je njemački izraz palačinke, koji se naravno kod nas jako udomaćio i to sve. I te kako. Da. Pa onda i šufnudle i štrudle razne i sos je njemački, ko kod nas će kazati umak, pa nikako, ali sos da. Pa noklice isto, da. Isto tako recimo kod mene u kući još uvijek mi kažemo dan knedle, da se to one knedle na pari, knedle, jel? Da, evo sama knedle. Ako kažem njoke, to je opet, to je dalmatinski, da. Pa i drugačije, da, ali recimo šufnudle, to je već nešto drugo, i tako, puno toga ima i kad bi to malo sve stavili na papir, bilo bi jako lijepo. Aj, mogli bi. Pa, mogli bi, samo je stvar htjenja. Upravo to. To je upravo razlog da ponovo se nađemo ovako i popričamo. Hvala vam. Hvala i vama i veselim se budućoj suradnji.